pozdravljam vas u ime predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, ali i u svoje osobno ime kao predsjednik Hrvatske mreže poslovnih anđela Crane. Kako sav naziv konferencije govori, Creative Cities, znači kreativnost je najvažnija stvar po meni. Hrvatska je mala zemlja i znači mala zemlja kreativnost mora doživljavati kao jedan od najvažnijih aduta. Nama je cilj svima kreativnost usvojiti kao jednu od nacionalnih strategija i mogu reći da smo mi prvi kao investitori i poslovni anđeli na izvoru te kreativnosti. Znači, tvrtke u koje mi ulažemo su kreativne tvrtke, mladi ljudi i upravo ti mladi moraju imati priliku da testiraju svoja znanja i svoja kreativna rješenja u sklopu državnih i gradskih institucija. U Hrvatskoj imamo pametnu klupu, imamo najbrži električni automobil, imamo brojne tvrtke baš u gradu Zagrebu, softverske tvrtke koje već broje preko 100 zaposlenih koje rade pametna rješenja za pametne gradove. Grad Zagreb, moram reći, izvrsno surađuje sa našim udruženjem poslovnih anđela, sa startupima i mislim da grad stvara dobru platformu. Upravo je gospodin Aznar rekao da je platforma važna i jedan od najvažnijih elemenata u razvoju pametnih gradova. A vjerujem da grad Zagreb stvara dobru platformu i svi zajedno se moramo truditi da konkretnim projektima i primjerima pružimo takve platforme za mlade ljude. I na kraju da vas još pozovem da jednu takvu platformu i zajednički stvaramo u 11. mjesecu putem konferencije koju organiziramo upravo zajedno sa Uredom za gospodarstvo grada Zagreba i Razvojnom agencijom i pozivam da tu konferenciju iskoristimo kao jednu platformu za bolji razvoj Hrvatske i da idemo naprijed. Hvala vam svima.